Za bačke Hrvate Bunjevce, dužijanca, žetvena svečanost ima veliku važnost. Zapravo veću i od same žetve i njezina uroda. I druga bunjevačka mjesta u Bačkoj imaju svoje lokalne dužijance, no ipak najsvečanija je ona koja se uoči blagdana Gospojine, Velike Gospe, sredinom kolovoza, održava u Subotici. Glavni su likovi toga događaja i, možemo slobodno reći, najvažnije osobe tih dana u gradu i manjim mjestima, bandaš i bandašica. Prilika za to pruži im se samo jednom u životu, i to ne baš svakome. Kandidata je uvijek više. Moji strici uvijek su svećenici. Nekako, mislim, naravno da vjerujem u Boga i baš onako stvarno se molim Bogu. Mislim, iskreno ja sam se i molila Bogu da budem bandašica, pa mi je stvarno Bog uslišao to i evo bandašica sam. Ove godine će naš stariji sin Luka biti veliki bandaš, a to se desilo, pa za sve nas vrlo neočekivano. Stvarno neočekivano, budući da zapravo se to tako nekako ponovilo. Kad sam ja bila mlada i moji prijatelji mladi s kojima sam se družila su možda više bili za tu ulogu da dobiju tu čast biti velika bandašica, a eto desilo se da budem ja. I tad je to bilo neočekivano i eto to je prošlo i prošlo je 25 godina i sad je tako na sličan neki način možda i naš sin tako prošao da je to vrlo iznenada tako došlo u naš život. Jedno vrijeme su bandaša birali momci koji čuvaju Božji grob u katedrali. Oni su između sebe predlagali, između sebe su birali. Ali ja sam nekako vidio da takav način biranja ne ide u dobrom smjeru. Jer se ti momci ne poznaju svi osobno i onda su znali onako na koga ga nagovore, onda za toga glasa, toga predlaže. I onda sam ja odlučio da i bandašicu i bandaša izabirem ja sam kao katedralni župnik. Znam se posavjetovati s kolegama, sa svećenicima iz gradskih i seoskih župa i to tako ide. Znači, to sam ja za sebi uzurpirao, da tako kažem. I ako postoji neka demokracija, pa i to isto neka demokracija. Znači, ja biram. Bandaš i bandašice moraju biti ljudi crkve. Znači, to su ljudi koji žive od sakramenata, to su ljudi koji su nedjeljom na misi. Po mogućnosti trebaju biti ljudi koji su aktivni u kulturnom životu grada. Bilo da su u nekoj folklornoj skupini, recimo konkretno ove godine mi je oko zapelo za jednog mladića koji je ministrira u katedrali više od 10 godina. On je radnik, još uvijek ministrira svake nedjelje. Bandašica je u folkloru u Hrvatskom kulturnom centru i studira poljoprivredu. Šta ćemo bolje? Najbolje što može biti. Bilo je te jedne subote, iskreno, kada sam išla spavati i nekako sam imala osjećaj da baš u nedjelju treba da iđemo na misu u katedralu. I ja ujutru ustanem i kažem mami i tati, rekao, ajmo mi na 10 sati u katedralu, u crkvu. I mi ulazimo unutra i vidim velečasni Beretić ide prema nama. Mi kad smo sjeli u klupu, on dođe do mene i kaže, imam jedno pitanje za tebe. Pa ajde, rekao, a ja onako, kao da sam već pretpostavila, ali nisam bila sigurna. Po struku te zateže? No, dobro. Ja sam bio iznenađen zato što nikad nisam ni pomišljao da bih ja mogao biti bandaš, jer jednostavno ne sviram tamburicu, ne bavim se folklorom. Nisam taj, kako bih to mogao da kažem, klasičan bunjevac. Zbog toga što idem u crkvu, što ministriram, što sam već jako dugo vremena s njim na oltaru, pretpostavljam da bi moglo biti razlog što me on pozvao da budem bandaš. To je velika čast jer od svih župa i od svih vjernika izaberu samo jednu.
Znači da su je primetili da vridi nešto i tako je i župnik i kazao kad je došao. Da je on vidio, da ona zna da nosi nošnju, da ona voli to i zato je izabrao. Malo sam bila nervozna dok nije stvarno došao kod nas kući velečasni, da stvarno, bukvalno da nas pita da li stvarno pristajemo na to. I onda stalno sam bila, pa da li je stvarno on izabrao mene za bandašicu ili ipak nije, možda se predomislio, možda ono. Ali onda kad je stvarno došao kod nas, kad smo se dogovorili da će doći, onda sam stvarno bila onako prisretna. Kada je gospodin župnik rekao Luki da će biti bandaš i kad je pristao, onda je on kao uvjet stavio samo jednu stvar, a to je da malo nauči igrati. Luka je krenuo na folklor, on ne zna uopšte igrati. Nekoliko puta je došao baš zadovoljan, sinoć je došao vrlo utučen. Rekao je da je to jako teško. 1, 2, drugi, 2, 3, 4. Pa svake nedelje ima tu po selima. Imamo po selima, po Maloj Bosni, Starom Žedniku. Ima njihova dožijanca i uveče se igra kola. Bude puno ljudi, puno publike, pa bi bilo dobro da i ja odem tamo da igram kola, da se pokažem. A najviše se spremam za našu dožijancu, koja će biti 13. u centru grada i na Bijini ću morati da igram. To mi je sad glavni cilj, da se spremim za to. Pa nikad nisam imao ranije dodir sa folklorom i nisam uopšte imao predstavu kako bi to moglo izgledati. I sad, evo, pre mjesec dana kako sam krenuo, vidim da to uopšte nije lak posao. Jako se mučim i pre neki dan mi je bila baš teška proba i mislio sam da neću to uspjeti da naučim, ali ipak sam uspio malo nešto. Pa mislim da se može biti bunjevac bez toga. Eto, ja sam bunjevac. Poljoprivreda je mnogima ovdje još uvijek glavni izvor zarade ili barem važna dopuna u kućnom budžetu. Istodobno, baš nitko ni danas uz sva znanstvena i tehnička dostignuća ne može sa sigurnošću reći kakva će biti godina, odnosno hoće li urod uspjeti. Stoga i zaziv prema nebesima još uvijek dobro dođe. Učini da nam polja po tvom blagoslovu daju potrebnu hranu. Na dan Svetoga Marka, 25. travnja, još uvijek postoji običaj blagoslivljanja polja i usjeva koji održavaju i bački Hrvati i Bunjevci. No njima je taj blagoslov ujedno i prvi službeni događaj u kalendaru današnje dužijance kao priredbe, kojime ona službeno i počinje. Mi smo mogli zemlju uzorati, mi smo mogli to posijati, posaditi i dalje ništa. I onda smo samo čekali Božju volju šta će biti. Hoće biti kiše, neće biti sunce i tako dalje. I onda je, što je bio običaj, ajde idemo malo uveče prošetati pa vidimo kako stoji žito. Zato što smo jedini kontakt mi sa žitom imali onda ako smo išli uz njega i gledali kako raste. Radovali se, vidiš što je lipo žito. Pa jeste lipo žito onda kad ti vidiš da je ono jedro, da je ono lipo zelenilo, da uspravno se stoji. Znači mi očekujemo da ćemo imati više žita. Zašto? Imat ćemo kruva. Evo kruva. U duši našega čovjeka, bih rekao, postoji najjači kult kruha. I to sam slučaj do dvajih nogu da se kod nas kruh jako cijenio. Pamtim vrijeme, one takozvane obveze nakon rata, svjetskog rata, kad su nam pomeli tavane, i osjećam se scene vrlo tužne. Doručak je bio i došao je taj koji je utjerivao obvezu, nas 4 sjedilo za stolom, uzeo kruh sa stola. Uzeo je i prolio mlijeko koje je bilo na stolu. I tada se osjećao plače. Jer njemu je djeci i njemu uzeo kruh iz stola. Dopamtim tu očeve suze, on ne može djecu nahraniti jer mu je oteto. Tada sam doživio taj naš osjećaj štovanja kruha. Sam ja počeo pričati svojim sestrama starijim da ima mašina koja i kosi i vrše, kaže ti si luckast, to nemoguće. Kako nemoguće? Pa jeste, to je kombajn. Naime, u školi smo čitali jednu pjesmicu gdje piše da ću voziti kombajn. Nismo znali šta je, onda učiteljica objasnila i kad sam ja to prenao, to je nemoguće. Prošlo je par godina, a to je bilo, ja sam bio onda 12 godina, to je bilo 54., 5., 6. da je došao kombajn u susjedno selo. Mi smo išli to gledati kao neko čudovište.
Međutim, kombajne su tih 50. godina mogla imati samo velika poljoprivredna poduzeća. Obiteljske žetve još su se u dobroj mjeri obavljale na starinski način, ručno. I tu se dolazimo do uloge bandaša i bandašice. Danas je ona u dužijanci kao priredbi samo simbolična, no prije je bilo sasvim drukčije. Skupina koja je obavljala žetvu mogla se unajmiti. Predvodnik te skupine, kosaca, risara, zvao se bandaš jer vodi bandu, grupu. I on je s gazdom njive dogovarao cijenu posla. Obično su risari za sebe uzimali 1/10 uroda i to im je bila plaća. Bandaš je zatim, tijekom same košnje žita, bio i glavna osoba za tu skupinu risara. Bio je njihov predradnik. No u svakoj toj skupini bile su i žene. To su bile risaruše, koje su tijekom košnje išle za svojim koscem i skupljale žito u snopove. Zbog tog ženskog dijela ekipe, bandaš je imao i svoju pomoćnicu, bandašicu. Ta bandašica je imala obavezu da u ime bandaša sa ženama okupi žene, da njih razumije sa svim svojim potrebama i nedaćama. Naravno, ako ima malo dijete, pa da li mora ići kući da podoji, možda je pod salašom da podoji, ili mora povesti malo dijete, pa to dijete se igra, pa treba otići s njim nešto, onda naravno to, ili bilo koje žene što imaju potrebe, bilo koje, to je bandašica rešavala. Bandašica je mogla biti supruga ili djevojka bandaša, ali ne nužno. Najvažnije je bilo da odgovara uvjetima te uloge. Košnja žita bila je zahtjevan i važan posao koji je trajao i po nekoliko dana. Logično je kako je onda postojala i potreba da se završetak toga posla nekako i obilježi, proslavi. Svaki je znao danas ćemo otprilike završiti žetvu. Znali smo naprijed par dana koliko će dana trajati i taj dan će završiti. I onda su oni završavali podne ili poslijepodne ili predveče, svejedno. Risaruše i bandašica, oni su se spremale da ispletu neki vijenac koji su stavljali risaru na kosu koja je završila posao, a domaćica je spremila dobružnu. Onda malo radi šale, ta gazdarica, ona njih polila vodom i štrapala. On je donao taj vijenac, evo, vijenac koji se skinio sa kose i objesio iznad glavnih ulaznih vrata u salaš. I taj vijenac je ostao do proleća. I taj se vijenac onda čuvao kao nešto sveto, nešto veliko. Kad bi počela sjetva, onda bi se taj vijenac iz kuće iznio na njivu, izmrvilo bi se zrnje i to bi se posijalo sa sjemenom u sjetvi jesenskoj. Danas će gotovo svaku proslavu završetka nekog većeg posla, koji uključuje više ljudi, poput berbe ili gradnje kuće, Bunjevci nazvati dužijancom. Međutim, primarno etimološko značenje te riječi vezano je isključivo za žetvene običaje. Ajde, da nazdravimo, dobro zdravlje i... Dobro zdravlje, gazda! Ajde, živjeli. Zdravlje, nazdravlje. Obiteljska dužijanca je za mene bila tako veliki doživljaj da ja kao dijete nisam ni znao da u crkvi postoji. Bio sam negdje 6. i 7. razred kad sam prvi put vidio mlade u narodnoj nošnji koji su došli na župnu misu u Somborskoj župnoj crkvi, pa sam pitao šta je ovo sada, šta će se sad dogoditi. Ja sam pomislio možda i na vjenčanje, ne znam šta će biti. Onda su mi rekli da je to dužijanca. Dakle, tako, osim samih žetvenih običaja, obiteljskih dužijanci, postoji i dužijanca u crkvi. Kako se i kada dogodilo da obiteljski tradicijski običaj postane crkvena svečanost i dio liturgije? To je bilo u početku oko 1910. i malo ranije, kad si je uočeno da su se počeli širiti, recimo, žetvene svečanosti i onda su uočili da su na pojedinim mjestima to maltene doveli do nekog pijančenja, da se s tim završava. U to vrijeme onda je donet propis da se sve žetvene svečanosti moraju obavljati na jedan kulturan način, da to bude jasna poruka narodu šta je to, zašto se mi to skupljamo.
Osoba koja se dosjetila podignuti obiteljsku dužijancu na duhovnu, odnosno religijsku razinu, bio je monsignor Blaško Rajić, koji je 1911. postao župnik u župi Svetoga Roka, u subotičkoj gradskoj četvrti Ker. Mnogima je nepoznato da je prije reforme Vatikanskog sabora svaka takozvana mlada nedjelja, od proljeća do jeseni, uvijek bila zahvalna nedjelja sa procesijom, redovito druga nedjelja u mjesecu, i to je i u vrijeme Blaška Rajića bio crkveni propis, običaj. I onda je nekako u to vrijeme i kraj žetve. I tada je on primetio da je te nedjelje, kada je žetva gotova, više svijeta u crkvi. I tada je vjerojatno motivacija njegova, nije zapisana, motivacija njegova unutarnja bila da učine tu svakako zahvalnu procesiju u mladoj nedjelji kolovoza, zahvalnom molitvom za žetvu koja je završena. Vjerujem da je u srcu i u svijesti Blaška Rajića sazrela jednostavno ta misao, jer je jamačno on sudjelovao u nekoj od obiteljskih dužijanci i vidio što se tamo radi, kako slave, kako zahvaljuju. Onda je rekao, a što ne bi mi to objedinili pa stavili i ovako na jedan viši nivo, jer Euharistija zapravo znači zahvala. Svakako je župnik Subotičke župe Svetoga Roka bio dalekovidan čovjek koji je shvatio koliko ovdašnji ljudi drže do žetve, do pšenice, do dužijance. I ono što se slavilo u kućama, on je pokušao fino izrežirati da se to slavi i u crkvi. I ta njegova zamisao je naišla na veliki odjek. Ne samo u gradu, nego u svim gradu pripadajućim naseljima. Prvih se nekoliko godina ta crkvena dužijanca samo uzgred spominjala u lokalnim novinama. U Subotici nije prelazila okvire Kerske crkve Svetoga Roka. Malo poslije uvode se i bandaš i bandašica, koji sada u svečanoj ulozi na oltar kao dar prinose žitni vijenac, sastavnicu obiteljske dužijance. On se s vremenom u ovoj liturgijskoj pretvorio u žitnu krunu. Jedino su bunjevački Hrvati sačuvali tu tradiciju zahvaljujući župniku Blašku Rajiću koji je to unio u crkvu i onda, znači u crkvi je sve to ostalo. I oni prvaci u žetvi, oni koji su predvodili žetvu, bandaš i bandašica, to imamo ovdje sada. Donosili su krunu na blagoslov i to imamo ovdje. Kućna dužijanca je prerasla u ovu liturgijsku. Da nije liturgijske, ne bi više niko slavio dužijancu. Ideju mise zahvalnice za žetvu ubrzo su preuzele i lokalne bunjevačke župe u okolici, pa su se sve te crkvene dužijance, zajedno sa Subotičkom, održavale istoga dana, iste nedjelje. Pri tome se Subotička nije smatrala središnjom, već samo jednom od crkvenih dužijanci u tome kraju. Župna crkva Svetoga Roka se brzo pokazala premalenom da primi sve ljude koji bi došli na dužijancu i zbog toga je onda župnik Svetoga Roka predao dužijancu župniku Svete Terezije. Župna crkva Svete Terezije je kasnije službeno 68. godine proglašena Subotičkom katedralom. A kad je dužijanca došla u Svetu Tereziju, tada je to bila samo velika crkva, pa je od tada, evo do dana današnjega, župnik Svete Terezije nositelj dužijance. Međutim, nije sve uvijek teklo tako glatko. Nakon Drugog svjetskog rata i dolaska komunističke vlasti, javno pokazivanje vjerskih osjećaja nije više bilo poželjno. Dapače, moglo je nekome izazvati i probleme. Stoga su ulogu bandaša i bandašice u tome razdoblju preuzela djeca. Njima se ipak ništa strašnog nije moglo dogoditi. Srećom, 1960-ih politička je stega malo popustila. Dugo je godina tako išlo, negdje 60-ih godina su se ponovo počeli birati bandaši i bandašice kao odrasli ljudi. Onda je bilo pravilo to da bandaš može biti samo mladić koji je odslužio vojsku, a djevojka onda koja odgovara tim godinama i tako. U općoj klimi popuštanja političke stege u tadašnjoj Jugoslaviji osnivaju se i velike folklorne priredbe.
Đakovački vezovi, Vinkovačke jeseni i međunarodna smotra folklora u Zagrebu. U takvom ozračju i gradske su vlasti u Subotici poželjele nešto slično, nešto na tome tragu. Kad je 65. godine došlo do promjene Ustava, kad su u Jugoslaviji ljudi dobili mogućnost da idu vani, kad je počela neka mala, da kažem, demokracija, onda su ljudi malo počeli, ajde da se okupljamo. Hrvati su bili uvijek ovdje pod nekim pritiskom. Tadašnja partija je sve rešavala. Međutim, neki sada osuđuju ti koji su bili u partiji. Međutim, oni su bili većina dobri ljudi koji su nama u stvari dobro radili. I velika grupa intelektualaca, sudija, profesora, inženjera, direktora, raznih, oni su se našli i počeli razgovarati tamo 66. 7. to se već pripremalo, da bi 68. realizirali prvu gradsku, to je etnografsku folklornu dužijancu. 1968. je održana prva takozvana gradska dužijanca. U kom smislu? Dužijanca kao događaj je bio u crkvi, kako rekoh, ali poštivati rad, pokazati rad, vrijednost rada, prepoznati u društvu i komunizma. Jer je to bilo ipak rad čini čovjeka, bi u nekom smislu rekao, i tada su ljudi vidjeli da bi se nešto dalo napraviti. Ali nisu mogli zajedno sa crkvom, nisu oni bili protiv crkve. Crkva onda nije učestvovala u tom jer su to takozvano zvali komunistička dužijanca, ali su prihvatili itekako jer je to bilo taj etnografsko-turistički veliki pomak naprijed. I oni su se dogovarali prvo tajno, a poslije se to javno dogovarali. Ja samo toliko znam da su bili kod biskupa tadašnjega Zvekanovića na razgovoru, a sad super sekreto, ljudi voditelji koji su zamišljali tu dužijancu i da je biskup rekao da ništa nema protiv toga. Ali ne bude na isti dan. Koliko ja znam, jasno, biskup nije bio simpatizer da mi stanemo u špalir i gledamo povorku i tako dalje. On je ipak držao onu crkvenu distancu prema ono što partija ili ne znam ko organizira, a su ljudi koji se organiziraju znaju da je podršku biskupovu. Važno je bila ta svijest, nas biskup tiho podržava i nije protiv. Od tada, međutim, postoje dvije dužijance, crkvena i gradska, i svaka je imala svojeg bandaša i bandašicu. Oni gradski birali su se dakako prema drukčijim kriterijima od crkvenih. Prvi gradski bandaš 1968. postao je Grgo Kujundžić. U crkvi je župnik birao bandaša i bandašicu po nekim moralnim kriterijima i njihovim duhovnim kriterijima, a kod gradskih formirala se komisija koja je birala. To veliko kolo se organiziralo na stadionu nogometnog kluba Bačka, najstariji klub u Jugoslaviji, i pozvali su da dođu momci i divojke za natjecanje za izbor bandaša i bandašice. I onda jedna cura koja je bila, stvarno je bila lipa i lipo obučena, i onda je ona išla, ajde, kaže, dođi sa mnom, pa da ja ne idem sama. I ja sam otišao s njom i onda smo mi prolazili prvi krug, ispalo je polovina, drugi krug, ispala i moja, ta cura koja sam ja išao. I ja ostanem u najužem krugu. I na kraju, sad da ne dužim, ja sam bio posle bandaš. To je bila 68. I onda smo mi išli sa 4 pregom, fijaker sa 4 konja, snimanje filmova, snimanje novine i tako. Onda smo mi bili popularni. Povorka prve gradske dužijance 1968. bila je uistinu impresivna. Njezinim se suvremenicima moglo činiti da je organizirana prema uzoru na tadašnje prvomajske parade, s obzirom na to da su ondje bila alegorijska kola sa scenama iz seoskog života i rada. Međutim, ona je zapravo napravljena prema starijoj povorci iz 1936. kojem su Bunjevci tada slavili 250. obljetnicu svojeg dolaska u ove krajeve. 32 godine poslije, mnogi su se još mogli sjećati te povorke, pa je možda i to razlog zašto je i ova iz 68. bila toliko posjećena. Ta povorka je krenila prema gradu. Ispred gradske knjižnice biblioteke je bila improvizirana bina i na bini salaš.
Tamo su bili glumci koji su obavljali svoj posao, a gradonačelnik je dočekivao. Računano da je bilo oko 100.000 ljudi u gradu, a to je razmak odakle je polazilo sa tog gradskog hipodroma pa do centra grada otprilike 1,5 kilometar. Na čelu te kolone 1968. nekoliko je jahača jahalo lijepe punokrvne konje, noseći zastavu Dužijance. Jedan od njih bio je i Grgo Pijuković. Pazite, 68. to je za mene bio, da ne kažem ko grom, to je bio bum. Samo, nažalost, nismo puno vidjeli, nas dvojica, ali smo bili da na čelu povorke, pa ništa nisam vidio, vjerujte. Međutim, kad je došla druga, tek sam onda ja vidio koliko tog blaga ima i koliko je to bogatstvo u našem narodu. Prvo da raščistimo, onda nije bilo podijeljeno Bunjevci i Hrvati. Bunjevci su bili naravno Hrvati, to nije sporno. Politika je, posle o tome neću sada raspravljati, ali nije bilo sporno, to su svi bili Bunjevci i Hrvati. Ali su prihvatili učešće u tome i Mađari, pa i Srbi. To su najveći. Ili bilo ko, mislim, onda je stvarno bilo na neki način neko bratstvo, jedinstvo. Ali se znalo da je to bunjevačko-hrvatska priredba. To je bilo taksativno bunjevačko-hrvatska priredba. Ali vratimo se mi u sadašnjost. Došao je napokon i trenutak da se subotički bandaš i bandašica predstave javnosti. Još 1999. uveden je običaj da to bude na Tijelovo, na svečanoj misiji u katedrali. Predstavljam vam bandašicu i bandaša. Bandašica Dužijance 2017. će biti Ana Ivanković-Radak, studentica Poljoprivrednog fakulteta. A bandaš će biti radnik Luka Gabrić, dugogodišnji ministrant ove naše stolne bazilike. Draga Ane i Luka, zahvaljujem vam što ste prihvatili tu časnu službu. Onda svi posle mise, kad je stvarno to već bilo sve javno, onda svi čestitaju i baš je bio poseban osjećaj onako. Ali to je tek početak. Prvi javni izlazak subotičkih bandaša i bandašica. Biće ih još mnogo. O tome i još mnogo čemu u sljedećem nastavku.